Lijepi pozdrav svima! Tablica dijeljenja. Ovo je prvi video za vježbanje i ponavljanje. U ostalim videima iz tablice dijeljenja koji imaju neki drugi redni broj, većina je zadataka ista, ali u drugom redoslijedu. Pa ako vam nakon ovoga treba ponovna vježba, a pogotovo ako ste tip koji dobro pamti redoslijed rješenja, koristite drugi put neki od preostalih videa. Ako je ovo prvi put da koristiš moje video lekcije za ponavljanje tablice dijeljenja, zaustavi se na uputama i prouči ih prije nego što kreneš na zadatke. U suprotnom, odmah kreni na zadatke, otprilike na minutu i 15 sekundi u ovom videu. Ovo je prvi dio uputa koji govori što napraviti ako ti je video prebrz. Drugi dio uputa koji govori što napraviti kad krivo riješiš zadatak ili ako ne znaš rješenje. Treći dio koji govori što ako kroz cijeli video imaš puno grešaka. I četvrti dio za one koji sve znaju ili skoro sve znaju. Ako su vam moje video lekcije od koristi, lajkajte ih, komentirajte, dijelite i pretplatite se na moj YouTube kanal. Pa krenimo na rješavanje. Jeste li spremni? 64 podijeljeno s 8 je 8. 36 podijeljeno sa 6 je 6. 81 podijeljeno s 9 je 9. 49 podijeljeno sa 7 7. 36 podijeljeno sa 9 je 4. 27 podijeljeno s 3 9. 40 podijeljeno s 8 5. 21 podijeljeno sa 7 3. 54 podijeljeno sa 6 9. 72 podijeljeno s 9 8. 16 podijeljeno s 4 je 4. 42 podijeljeno sa 6 je 7. 63 podijeljeno s 9 je 7. 32 podijeljeno s 8 je 4. 45 podijeljeno s 5 je 9. 5 podijeljeno s 0 nema rješenja, ne možemo dijeliti s 0, a 0 podijeljeno s 5, to ima rješenja i to je 0. Znači kad je 0 na prvom mjestu kod dijeljenja, tad ima rješenja i rješenje je 0, a kad je 0 na drugom mjestu, znači kad se s njom dijeli, tad nema rješenja jer ne možemo dijeliti s 0. 0 podijeljeno s 3 je 0. 8 podijeljeno s 0 nema rješenja, ne možemo dijeliti s 0. 56 podijeljeno sa 7 je 8. 21 podijeljeno s 3 je 7. 54 podijeljeno s 9 je 6. 35 podijeljeno sa 7 je 5. 30 podijeljeno s 3 je 10.
24 podijeljeno s 4 je 6. 0 podijeljeno s 10 je 0. 27 podijeljeno s 9 je 3. 18 podijeljeno s 2 je 9. 28 podijeljeno s 4 je 7. 14 podijeljeno sa 7 je 2. 42 podijeljeno sa 7 je 6. 18 podijeljeno sa 6 je 3. 72 podijeljeno s 8 je 9. 63 podijeljeno sa 7 je opet 9. 20 podijeljeno s 10 je 2. 45 podijeljeno s 9 je 5. 24 podijeljeno sa 6 je 4. 4 podijeljeno s 0 nema rješenja, ne možemo dijeliti s 0. 36 podijeljeno s 4 je 9. 40 podijeljeno s 5 je 8. 24 podijeljeno s 8 je 3. 30 podijeljeno sa 6 je 5. 24 podijeljeno s 3 je 8. 48 podijeljeno s 8 je 6. 35 podijeljeno s 5 je 7. 21 podijeljeno s 3 je opet 7. 20 podijeljeno s 5 je 4. 9 podijeljeno s 3 je 3. 18 podijeljeno s 3 je 6. 28 podijeljeno sa 7 je 4. 48 podijeljeno sa 6 je 8. 32 podijeljeno s 4 je 8. 56 podijeljeno sa 8 je 7. 15 podijeljeno s 3 je 5. 30 podijeljeno s 5 je 6. 0 podijeljeno s 1 je 0. 9 podijeljeno s 9 je 1. 16 podijeljeno s 8 je 2. 2 podijeljeno s 0 nema rješenja, ne možemo dijeliti s 0. I to je to. Bravo! Riješio si 60-ak zadataka iz tablice dijeljenja. Ako ti je ovaj video bio koristan, lajkaj ga, pretplati se na moj YouTube kanal, dijeli ovaj video s drugima i napiši neki komentar ispod ovog videa. Lijepi pozdrav svima!